odlasku iz Hrvatske još ima onih koji vjeruju u poduzetničku sreću u svome gradu. Upravo je to odlučila Osječanka Ana Marija Oršolić, koja je svoju poslovnu ideju uspjela ostvariti uz pomoć aktivnih mjera i potpora za samozapošljavanje. U avanturu sa zdravom hranom 25-godišnja Ana Marija se upustila sredinom godine. U nekoliko koraka ona i dečko Josip odlučili su otvoriti kušaonicu zdrave hrane. Onda smo znači otišli na zavod za zapošljavanje, prijavili se, otišli na par radionica vezano za samozapošljavanje, napisali financijski plan i plan onoga što bi zapravo mi htjeli otvoriti. Uz novčanu potporu za samozapošljavanje, brzo su zaživjele razne ideje u zdravim obrocima, namirnice uglavnom domaće. Ima Ana Marija i dobar uzor u obitelji. O poduzetništvu učila je od svog oca Ante, koji, zamrznuvši braniteljsku mirovinu, 3,5 godine prodaje i pravi burek. Teško je, ali ide. Od 1.1. ulazimo u sustav PDV-a, pa će i to malo digni cijene bureka. A roba koju uzimamo, namirnice, su dosta otišle gore, 30-40%. Ipak jabuka ne pada daleko od stabla, pa kod ove mlade poduzetnice nema straha. Sam uporan u nečem, radiš na sebi, produktivan si, sudjeliš u puno stvari, da će bez problema se može 100 stvari napraviti. Prošle godine znači bilo 408 znači potpisanih ugovora za samozapošljavanje, a ove godine je to već do 30.11. 664, što se da je veliko povećanje u odnosu na prošlu godinu. Mladi su sve više i više zainteresirani. Za samozapošljavanje nezaposlenima je na raspolaganju 55.000 kuna. Ana Mariji za uspješni početak u svom gradu dovoljan impuls.